pozdrav i dobrodošli. Gledate još jednu emisiju, aktualno intervju, a moj današnji gost je predsjednik SDP-a, gospodin Davor Bernardić. Dobrodošli u emisiju. Dobar dan i pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Ugodno je biti opet ovdje s vama. Pa i to sam ja htio reći, nakon par godina, evo nas ponovno u studiju, ali sad je drugačija uloga, sad ste predsjednik stranke. Dugo godina ste bili oponent politici ili dijelu politike bivšeg predsjednika SDP-a Zorana Milanovića, pa me sad zanima, evo, ovaj period, i nismo se vidjeli što osobno, što ovako u studiju, ali i kako je taj period bio koji ste proveli u SDP-u kao jedan od glasnijih oponenata one politike, profilirane politike, proklamirane politike vrha SDP-a? Pa prije svega ja sam uvijek bio graditelj. Dakle, pričao sam stvari za koje sam mislio da su dobre, da su opravdane i to ću nastaviti raditi. Jednostavno sam na taj način funkcionirao. I kažu ljudi da je u životu najvažnije, ako želite bilo šta napraviti, da imate dvije komponente sastavne. Jedna su dobre namjere. Dobra, iskrena, poštena namjera, a druga je rad. I tako sam se ponašao i zadnjih nekoliko godina i nastavit ću se ponašati ovdje sada kao predsjednik SDP-a. Prema tome, oponiranja je bila u onom dijelu u kojem sam jednostavno imao drugačiji pogled. I mislim da je to dobro. SDP je tu pokazao i širinu i snagu. Evo vidite, još uvijek sam tu, ne fali mi niti jedna dlaka s glave, prema tome mislim da je SDP pokazao tu rezistentnost. Dobro, nema još ili tek ima oko dva mjeseca da ste predsjednik SDP-a. Što bi rekli, što je bitno drugačije u vašem vođenju stranke u odnosu na ono što je bilo dok niste dobili izbore na unutarstranačkim izborima? Pa pokrenuli smo čitav niz novih procesa. Dakle, reorganizirali smo klub, donosimo poslovnik o radu. Saborski zastupnici SDP-a biti će na terenu, dakle, vrlo intenzivno. Idemo u pripreme za lokalne izbore, oformili smo stožer, pokrećemo političku akademiju koja će biti temelj i baza edukacije, radimo preustroj stranke, reorganiziramo urede, odjele unutar stranke. Kao što znate, financiranje nam je slabije nego što je bilo 2015. godine. Prema tome, suočeni smo s nužnošću rezanja određenih troškova. Idemo i u tom smjeru. Intenzivirali smo međunarodnu suradnju. Dakle, novi međunarodni tajnik je formirao jedan međunarodni odbor i već smo u zadnjih desetak dana bili u Ljubljani sa slovenskim socijaldemokratima, ovdje u Zagrebu sa njemačkim ministrom za Europu i sa Hannesom Svobodom, mojim prijateljem koji je bio izvjestitelj za Hrvatsku i za čijeg mandata smo uspješno kao zemlja ušli u Europsku uniju. Ako je sad trenutačno oko dosta? Radimo na novim zakonskim prijedlozima, okupljamo ljevicu, okupljamo stručnjake u SDP i proširujemo jednu raspravu o tome kako treba izgledati dobro društvo u Hrvatskoj. Cilj nam je dobro društvo. Dakle, svjesni smo da je Hrvatska mala zemlja sa ograničenim mogućnostima, ali velikim potencijalom. I nitko u Hrvatskoj ne smije živjeti ispod granice siromaštva, kao što je to danas slučaj. Dakle, Hrvatska ima itekako uvjete da napravi dobro društvo u kojem će ljudi imati puno dostojanstveniji život. Kako komentirate ipak slab rejting stranke? On je čak i u nekom laganom, ali kontinuiranom već neko vrijeme padu. Što ćete... Pa rejting je 25%. Ne bih rekao da je to slab rejting, pogotovo zbog toga što smo izgubili druge izbore za redom u samo godinu dana. Dakle, ja se sjećam vremena kada je SDP bio na izborima, kada je gubio izbore i kada je taj rejting bio znatno lošiji. Ono što je najvažnije je da je zaustavljen pad rejtinga i počeo je oporavak. Nakon lokalnih izbora očekujem samo rast SDP-a. Da. Spomenuli ste... Vidite da jača nepovjerenje u vladu. Dakle, mislim da je to jasno i to isto također možete i čitati iz rejtinga. Dakle, nikad zabrinjavajući smjer u tom postotku građani nisu dali kao, na primjer, sada na ovoj vladi. Evo. Uglavnom, vlada je nekoliko mjeseci, ali vi ste tek par mjeseci, pa ćemo vidjeti kad još malo vremena prođe što će biti nova ispitivanja javnog mišljenja, što će reći građani Hrvatske. No, spomenuli ste stranačke financije. Koliko su loše? To će sigurno zanimati članstvo, ali građane, jer SDP je jedna od najjače dvije hrvatske stranke. U kakvom ste stanju zatekli stranačke financije? Možete li evo nešto reći? Pa činjenica je da su manji prihodi, dakle od 2015. kada smo imali puno više mandata, sad je tih mandata puno manje. Prema tome, prihodi su manji i možete se pokriti sa onoliko deke koliko imate. Prema je li tome, toliko zabrinjavajuća situacija da treba nije spuštati plaće, otpuštati djelatnike? Pa mi smo već u prvi mjesec dana napravili program restrukturiranja ušteda i sasvim sigurno uštedit ćemo na ovom programu ušteda
negdje oko 2 miliona kuna godišnje. Dobro. Sad ste ovdje u Splitu, imali sastanak sa lokalnim čelnicima gradskih organizacija, ali i članstvom. Kakva poruka stiže, kakvu poruku donosite, a s kakvim pitanjima se susrećete? Pa prije svega ja sam optimist kad su lokalni izbori u pitanju. Pokušat ćemo obraniti naše sredine, napasti ovdje neke nove, odnosno preuzeti odgovornost za upravljanje općinama i gradovima i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Tamo gdje SDP upravlja, ljudi žive bolje. Više otvaranja radnih mjesta, više perspektive, jednostavno su drugačiji uvjeti života. Pa pogledajte Hrvatski sjever, pogledajte Istru, Rijeku, pogledajte sjeverozapad. I to je nešto što mora biti i orijentacija ovdje. Cilj nam je u Dalmaciji ojačati i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. To neće ići preko noći. Puno je problema, ali puno je izazova. Glavno da postoji dobra volja i zato razgovaramo s ljudima i počeli su pripreme za lokalne izbore. Kad spominjete lokalne izbore, da li ste potpuno autonomiju svim lokalnim jedinicama, odnosno gradskim organizacijama, da izaberu svoje kandidate za lokalne izbore? Je li baš 100% autonomija, neće se vrh stranke niti savjetodavno, niti nekim komentarom uključiti u to? Ako nas pitaju za savjet, vrlo rado ćemo im pomoći, staviti naše resurse na raspolaganju, omogućiti sve što treba lokalnim organizacijama da se što bolje pripreme na izbore, za izbore, no 4 godine je odgovornost ljudi koji vode lokalne organizacije priprema stranke za izbore. Prema tome, predsjednik organizacije, rukovodstvo organizacije nakon 4 godine polaže ispit, a u međuvremenu priprema stranku za lokalne izbore. Kod nas decentralizacija nije mrtvo slovo na papiru. Prema tome, lokalne organizacije imaju potpunu autonomiju i kad su u pitanju kandidati, ali i kad su u pitanju koalicije, imaju potpunu autonomiju, ali imaju i potpunu odgovornost. Da, dobro, to sam baš htio pitati. Tko će biti odgovoran u slučaju loših rezultata na lokalnim izborima, tko će biti zaslužan za dobre rezultate na lokalnim predstavljenim izborima? Znači, kad odgovoran, kad ste krivi, onda je uvijek kriv jedan. A kad je zaslužni, onda su zaslužni svi. Znate kako to ide. Da. No činjenica je da SDP sada u poziciji da imamo samo 2 župana i da imamo samo 4 grada sjedišta županije pod vlašću, odnosno pod upravom SDP-a. Prema tome, sasvim sigurno rezultat na sljedećim lokalnim izborima može biti samo bolji od toga. Kako kao predsjednik SDP-a gledate na ovu splitsku situaciju? Stranačka organizacija je bila raspuštena, pa su se ponovo oformili, gradonačelnik je bio član, više to nije, niti će biti. Imate li neki svoj komentar za splitsku situaciju? Pa ja sam vrlo jasno rekao svoj stav prilikom glasanja o raspuštenju Splita. Dakle, bio sam tada protiv na predsjedništvu. Mislim da ne treba stvari sjeći i preko koljena. Dakle, uvijek je bolji argumentirani razgovor nego presjecanje, ali situacija je sada takva, splitska organizacija se konsolidirala, izabrala je novo rukovodstvo na čelu s Darkom Parićem. Ja sam im čestitao, zaželio puno uspjeha u radu. Prošli su kroz jedno teško razdoblje, oporavljaju se, intenzivirali su ritam rada i vjerujem da će se dobro organizirati i nastupiti na lokalnim izborima i napraviti ozbiljan rezultat. A to znači ući u drugi krug. Nakon ulaska u drugi krug, kao što je poznato, u Splitu je sve moguće. Da, dobro. Ali moram pitati za ovaj komentar stranačkog druženja u jednom splitskom restoranu. Mediji su o tome pisali, i novine i portali. Sigurno ste to čitali ili su vam komentirali. Kako gledate na poruke s tog stranačkog druženja i što je za vas značio? Je li bila poruka protiv vodstva Novog stranke ili... Pa ja sam pročitao da je bila pjesma i ples. Dakle, prošla godina je sasvim sigurno bila turbulentna u političkom smislu. Prošli smo kroz intenzivno razdoblje kao zemlja. 2 vlade, 2 izbora, ako hoćete i unutarstranački izbori u SDP-u. I bila je turbulenta kad su u pitanju i lokalne organizacije. Prema tome, to je godina pripreme lokalnih organizacija za izbore. Prema tome, ja vjerujem da su se ljudi nagradili jer su cijele godine naporno radili. Dobro. Komentar za Split sam trebalo biti, čuo, da. Kakva je situacija u Zagrebu? Što je s kandidatom SDP-a za lokalne izbore u utrci za zagrebačkog gradonačelnika? Pa o tom će odlučiti zagrebačka organizacija u narednim tjednima. Dakle, isto kao i ostale organizacije. Nije li već bilo vrijeme nekako glavni grad? Zar ne bi trebalo puno prije izaći s kandidatom pa da se može ozbiljnije pripremiti kampanja? Pa HNS se nada da ćete podržati Anku Mrak-Taritaš. Mi smo otvoreni za suradnju
i spremni smo podržati zajedničkog kandidata oko kojeg se dogovorimo, respektirajući činjenicu da je SDP najjača stranka u gradu Zagrebu sa 30% potpore. Prema tome, možemo razgovarati o zajedničkom kandidatu iz SDP-a. To je ono što sam rekao i što ću ponoviti. A što se tiče kandidata i toga ko će ići na izbore, SDP ima puno jakih kandidata, puno jakih imena i na vrijeme ćemo donijeti odluku. Znate kako je u politici? Ako niste prvi, onda ste zadnji. Osim toga, na primjeru grada Zagreba će se pokazati da prerano istrčavanje sa kandidatom nije baš nešto što je najuspješnije. Rečenicu dvije o gospodinu Bandiću, od njegovih 16 godina na čelu grada Zagreba, s kojim ste svojevremeno i vrlo intenzivno surađivali. Pa Bandić je bio nekoliko rečenica. Da, gradonačelnik je bio, znači, intenzivno razdoblje njegovog rada je bilo za vrijeme 2001. do 2009. godine. Dakle, tad se intenzivno radilo i gradilo u gradu Zagrebu. Nakon 2009. godine on je otišao na državnu razinu, to jest pokušao otići kandidirati se za predsjednika Republike. Nakon toga je nastupao na svim parlamentarnim izborima i nije dojam, nego je činjenica da od praktički kraja 2009. do danas Zagreb stagnira. Investicije su tri puta pale, režije su nekoliko puta poskupile, novih investicija nema, nije donešena mreža škola, vrtića, Zagrepčani plaćaju najskuplje režije u Hrvatskoj, najskuplji porez i prirez. Grad ima prihod od 7 milijardi kuna, holding još 4 milijarde kuna, a zapravo da se nešto napravilo što je previše vidljivo, to vi ne možete vidjeti. Dobro, kako komentirate događanje? Osim fontana, naravno. Dobro, i fontane svijetle, oko njih je bilo prijepora. Da, ali 11 milijardi kuna godišnje. Znate koliko je? To je 10% državnog proračuna. 11 milijardi kuna godišnje je 11 proračuna grada Splita. Dobro, ali mnogi se neće složiti s tim da se loše živi u Zagrebu, jer u Zagrebu se ipak živi lakše, bolje, sa boljim standardom nego u drugim dijelima. Grad je veći, ima više perspektive, ali što je sasvim sigurno... I centralizacija samog upravljanja državom je rezultat tome. Ali glavni problem je što grad Zagreb, dakle, Hrvatska se može razvijati ako je grad Zagreb motor. Kad grad Zagreb stoji, cijela Hrvatska stoji. Nama se događa u cijeloj zemlji, pa i u Zagrebu, da ljudi odlaze. I to je ono što me zabrinjava i to je ono što treba spriječiti. A to možemo spriječiti samo kroz osiguravanje perspektive mladima, samo kroz omogućavanje investicija, koje ne smiju biti tri puta u padu, nigdje u Hrvatskoj pa ni u gradu Zagrebu, i samo kroz otvaranje perspektive za one koji žele poslovati u gradu Zagrebu. To je istinska potpora poduzetnicima i ono na čemu SDP inzistira, zaštita radnika. Evo, predložili smo zakon o minimalnoj plaći, još ga kolege vladajući nisu podržali. Jer želimo da 50.000 ljudi u ovoj zemlji, koji jedva spaja kraj s krajem, ima dostojanstvenije uvjete za život. Gospodine Bernardić, kao predsjednik SDP-a pisali ste premijeru Andreju Plenkoviću. Rado biste se s njim našli i razgovarali, jednako tako i s predsjednikom Sabora, gospodinom Petrovim. Koji su to teme o kojima SDP je spreman i želi razgovarati sa sada vladajućom garniturom HDZ-a SDP-a, odnosno njihovim vodećim ljudima? Da, budućnost naše zemlje. Hrvatska nakon nezavisnosti, onda Europske unije i NATO-a, nema niti jedan jedini cilj više. Kao da smo izgubili cilj ulaskom u Europsku uniju, kao da je sve stalo. To ne može biti slučaj. Nama treba vizija razvoja 21. stoljeća. Vizija razvoja do 2050. godine, koju ne mogu donijeti ja, niti vi, niti Plenković, nego ju mora Hrvatska donijeti nacionalnim konsenzusom. I to su teme o kojima želimo razgovarati. Dakle, perspektiva mladih u zemlji, decentralizacija, znanost i inovacije, obrazovanje, nastavak kurikularne reforme, poticanje poduzetništva, omogućavanje bržih uvjeta poslovanja, efikasnijeg javnog servisa i efikasnije javne uprave i zaštita radnika i radnica u Hrvatskoj od eksploatiranja. To su teme oko kojih moramo graditi priču. Naravno i energetska neovisnost. Dakle, što ćemo kad su INA i HEP u pitanju? Dobro, što ćemo kad su INA i HEP u pitanju? Mada bi se i na ovo prije vratio, to su ovako dosta opće točke i opća načela. Hoćete li, ako uskoro dođe odgovor na vaš poziv i na vašu izraženu želju otvorenu, da se nađete i razgovarate, doći s nekim konkretnim prijedlozima oko kojih bi bio konsenzus? Pa uključite oporbu, uključite opoziciju. Da, oko slučaj INA MOL. U pregovore s MOL. Pa ne smije se više niti jedan hrvatski premijer nakon Sanadera dozvoliti da bez
kontrole opozicije pregovara sa Mađarima. Jer je odmah pod suspekcijom tajnog dogovora. Pogotovo zato što je najavio da ćemo mi otkupiti INA-u pa ćemo je preprodati. Preprodaja INA-e. Pa gledajte, kako da vam kažem, pa ne možemo imati varijantu šverca. Dakle, Hrvatska se mora razvijati na stabilnim temeljima i mi moramo znati što raditi. Pa prvi dan kad je na Badnjak Plenković najavio da želi vratiti INA-u u hrvatske ruke, mi smo mu dali ruke, mi smo to podržali. A nakon toga slijede plan koji podrazumijeva prodaju HEP-a, energenta budućnosti, dionice budućnosti, koji u Hrvatskoj može osigurati razvoj nova radna mjesta. Je li SDP apsolutno protiv prodaje HEP-a u bilo kojem obliku, dijelom ili... Pa mi smo zato, oni su izašli sa planom. Vidite da danas svatko nudi modele za otkup INA-e. Da, imamo sve političke opcije. I HDZ-u, i SDP-u, i MOST, i HNS, i HDZ, znači sve političke opcije nude model. Pa i mi smo naravno na tragu, ali mi smo pozvali stručnjake i uključili ih u raspravu. Jer u ovoj zemlji je bilo dosta rasprava koje nisu imali nikakvu stručnu podlogu. Konsenzus je da INA treba vratiti u hrvatsko vlasništvo, odnosno vlasništvo hrvatske države, jel tako? Da. Tu je konsenzus politički. Pod hrvatsku kontrolu? Da. Dakle, koji vlada model treba SDP-a? Pa model SDP-a je taj da se ojača uloga HEP-a u tom procesu i da se preuzme kontrola nad INA-om. To je model koji je u razradi, ali taj model ne može biti napravljen ukoliko oko njega ne postoji širok konsenzus u hrvatskom društvu. Ali ono što sigurno znamo da nije model, to nije privatizacija HEP-a. Jer mi smo bili u pravu. Dakle, naša stručna rasprava sa stručnom javnosti je pokazala da se za četvrtinu HEP-a da. Ne može kupiti pola INA-e. Naša stručna rasprava se je pokazala da je prodaja HEP-a glupost. Pogotovo zato što operator prijenosa, operator distribucije i proizvodnja nisu razdvojeni. I mi smo već jednu grešku napravili, to jest nekoliko puta. Digitalnu kanalizaciju, kompletnu optiku, sve smo prodali sa HT-om. Danas država od toga nema apsolutno nikakve koristi. Druga stvar, INA-u smo gurnuli u proces privatizacije da bi je sad zbog loših odluka morali i nepraćenja procesa morali opet otkupljivati. Prema tome, narod koji ne uči na vlastitim pogreškama ponavlja svoje tragedije. I to se ne smije dogoditi. Dakle, bili smo u pravu. Privatizacija HEP-a nije dobro rješenje. Bili smo u pravu. Ne može se za četvrtinu HEP-a kupiti pola INA-e. I bili smo u pravu kad je u slučaju potpredsjednica vlade Martina Dalić. Jer nju Plenković nije stavio u savjet za pregovore sa MOL-om. Prema tome, potencijalni sukob interesa i oko toga smo bili u pravu. I zato smo ih pozvali i zahtijevamo od njih da uključe opoziciju u pregovore, jer očito je da više ni jedan hrvatski premijer neće moći pregovarati na način na koji je to radio Sanader bez suspekcije. Previše je gorkog okusa bilo u slučaju INA. Sjetimo se afere Sanader, Hernadi i afere konzultanta. Dobro, vlade su padale, premijeri su se mijenjali upravo oko slučaja INA, a čini se da i sad to nekle sklisko. Kad je u pitanju opet i ova rasprava, lome se koplja, čim ima i ovoliko prijedloga kako riješiti, ali opet ima šanse da se nekakav konsenzus postigne pa da to bude nekakav put prema ozdravljenju energetske neovisnosti Republike Hrvatske. Vidjet ćemo, bit će zanimljivo pratiti ovaj razvoj situacije. Danas u Saboru isto tako burno započela je rasprava, no međutim došlo je do sukoba između zastupnika Pernara i predsjedavajućeg Reinera. Kako komentirate ovu situaciju da je zastupnik, bez obzira što je govorio i što je prekidao, fizički izbačen iz sabornice? Da li neki zastupnici zaista prelaze određene granice i je li potrebno? Kako gledate ovu današnju situaciju? Kako komentirate? Pa to se prvi put dogodilo u Saboru, barem koliko ja znam. Prema tome, mislim da je tu potpredsjednik Reiner itekako pogriješio. Dakle, to nije smio napraviti. Zastupnik u Saboru može govoriti i za svoju izgovorenu riječ ne smije biti sankcioniran. Jel? A onaj ko vodi Sabor uvijek ima i ali druge predsjedavajući je dao jednu opomenu, drugu opomenu. Nakon što zastupnik ne ispoštuje to, ništa drugo ne preostaje. Uvijek može prekinuti sjednicu. Dobro. Vraćam se još malo na ovu vašu situaciju unutarstranačku, a u pitanju opet aktualna tema i slučaj ministra Barišića.
Profesor Milat i profesorica Brčić-Kuljiš dali su podršku ministru Barišiću. Hoće li oni politički radi toga u stranci odgovarati ili ne i kako uopće gledate, treba li ministar dati ostavku ili ga premijer smijeniti? Pa mi smo pokrenuli pitanje opoziva u Saboru prije dan, to jest jučer. Prema tome, što se nas tiče, to je neupitno. Nakon onog što je konstatiralo povjerenstvo, očekivali smo da će ministar sam dati ostavku. Ovako je zapravo premijera stavio u nezgodnu poziciju, jer mu je dao i postaje mu veliki uteg. To je to. Znači, rasprava za opoziv bi trebala doći u sljedećih 30 dana. Toj inicijativi su se priključili mnogi, dakle i HNS, i HSS, i IDS u Hrvatskom saboru i očekujemo da će Most u tom slučaju biti dosljedan, kao što su bili dosljedni u nekim drugim slučajevima plagijatorstva. Prema tome, pozivam Božu Petrova da bude isto tako dosljedan kao i u slučaju opoziv ministra. Što se tiče različitih kuteva gledanja, naravno da svi ljudi nemaju isti kut gledanja i mi možemo apsolutno podržati, ajmo to tako reći, ljude koji se na ovaj ili onaj način možda svrstavaju uz nekog, ali velim, većinski stav svega je da ne možete biti plagijator u znanosti i vjerodostojan u politici. Dobro, kako gledate na situaciju u regiji? Ajmo malo se maknuti iz Splita, Zagreba i Hrvatskog sabora, pa i same stranke. Kako gledate na odnose sa susjedima, sa Slovenijom, ukratko, ili sa Srbijom? Evo, danas su se u Davosu sreli premijer Plenković i premijer Srpski Vučić. Kako gledate na situaciju u Bosni i Hercegovini, gdje je dosta zategnuta situacija, huška se, pa i u Srbiji samoj, opet se huška na nekakve ratne pozive. Koliko je sigurna situacija, koliko je situacija napeta? Pa prije svega, pred svake izbore nacionalističke stranke i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji potenciraju sukobe kako bi iz toga izvukli što veću korist. Nama osobno kao Hrvatskoj, ali i građanima i Srbije i Bosne i Hercegovine najviše odgovara da Bosna i Srbija uđe u Europsku uniju. Da uđu u društvo organiziranih zemalja, u društvo reda i da na taj način intenziviramo i našu gospodarsku suradnju. Dakle, naš cilj su dobri odnosi sa susjedima i mi moramo se boriti za to da te zemlje što prije uđu u euroatlantske integracije. Kad je u pitanju Slovenija, ja sam nedavno bio sa predsjednikom slovenskih socijaldemokrata Dejanom Židanom na službenom sastanku u Ljubljani. Jeste li se dotakli ove izjave od slovenskog ministra da će turistima usporavati put prema Hrvatskoj? Ne, o tome nije bilo riječi. Ali bilo je riječi oko osjetljivih pitanja, pogotovo oko žice na granici, oko globalnog problema migracije. Pa kako gledaju slovenski socijaldemokrati na žicu na granicama? Pa gledaju isto kao i mi. Dakle, moramo naći zajedničko rješenje na razini Europske unije. Dakle, od Europske unije se očekuje da bude funkcionalna. Jer nefunkcionalna Europska unija je dovela do Brexita. Dakle, dobro, ali evo, na početku našeg razgovora u Velikoj Britaniji i u Europsku uniju, odlučili su izaći iz Europske unije. Zbog toga samo imamo sada probleme. A vjerojatno će imati i Britanija u budućnosti. Da, na početku našeg razgovora. Prema tome, zajednička inicijativa, gledajte, problem ne može se riješiti na taj način, okrećemo glavu i kažemo, ma to je u susjedovom dvorištu. Nije u susjedovom dvorištu, to je i u mom dvorištu. Jer dokle god je u susjedovom dvorištu, postoji mogućnost da će sutra već doći kod mene. I tog moramo biti svjesni. Na početku našeg razgovora, evo, treće pokušavam, rekli ste da vam je gospodin Svoboda prijatelj. Pa imali smo dobre kontakte u prošlosti. Dosta je zabrinut za sudbinu Evropske unije. Jeste li o tome razgovarali? Pa to je već duže vrijeme tema među evropskim političarima. Jel? Koliko ste vi kao hrvatski političar zabrinuti za situaciju u Evropskoj uniji? Pa u Hrvatskoj taj euroskepticizam još uvijek nije dominantan. Ali naravno, u mediteranskim zemljama sa jačom pojavom krize, a pogotovo u sjevernim zemljama gdje je veća uloga migrantske krize, jačaju desne radikalne stranke, odnosno lijeve populističke stranke koje nude alternativne rješenja i zagovaraju i anti-evropske stavove, odnosno izlazak iz Evropske unije. Naravno, to treba imati na oku. Pa sjetite se da je najpopularniji uvjetno rečeno, pokret s najvećom potporom, najveći populistički pokret u povijesti je bio Hitlerov pokret. Prema tome, oprez kad je populizam u pitanju. Donald Trump je i službeno predsjednik Sjedinjenih Američkih Država već nekoliko sati. Kako gledate na novog američkog predsjednika Donalda Trumpa i što očekujete od njegove administracije?
bez obzira na kontroverze, građani Amerike su izabrali i to treba poštovati. Dakle, očekujem da se vanjska politika neće previše promijeniti kad je u pitanju SAD, bez obzira tko je predsjednik. Dakle, manje više će to sve ostati slično, jer riječ je o jednoj velikoj, moćnoj zemlji, zemlji koja ima ustaljene procedure i to je jednostavno golem stroj, to je golem sustav. Prema tome, činjenica je da su se određene promjene najavljivale, ali pitanje je zapravo koliko daleko će te promjene ići, pogotovo kad je u pitanju vanjske politike. A to je nešto što nas poneviše interesira. Što se tiče unutarnjih problema, o tome će misliti Amerikanci. Naravno. I pitanje za kraj, gospodine Bernardić, s kakvim očekivanjima, vraćamo se opet na lokalne izbore, gledate na predstojeće lokalne izbore, bolje rezultate, lošije rezultate, u kojim gradovima i županijama se nadate dobrim rezultatima? Pa teško mi je pojedinačno, ali u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, naravno, tradicionalno očekujete bolje rezultate. Bit će iznenađenje i ovdje u Dalmaciji. Sada je situacija takva da imamo dvije županije i dva župana i četiri grada od 21 županijskog središta. Prema tome, gore ne možemo od ovog i sasvim sigurno, ja sam optimist, rezultat će biti puno bolji od ovog. Hvala lijepa na razgovor i na gostovanju emisiji. Hvala i vama i ugodan dan. Poštovani gledatelji, bio je to gospodin Davor Bernardić, predsjednik SDP-a, gost u emisiji Aktualno intervju. Ostanite dalje na Petom kanalu.